Hotelijera i ugostitelja iz Bara i Čanja ističu da ukoliko država u što skorijem vremenu ne iznađe rješenje, turistička sezona biće završena prije nego što počne jer nemaju radnika. Poseban problem je što su hotelijeri doveli radnike iz azijskih zemalja preko Beogradskih agencija, ali je vlada Crne Gore na radne dozvole stavila veto. Sa kakvim se sve problemima suočavaju i može li sezona biti uspješna ukoliko nema radnika, večeras razgovaramo sa Jelenom Vukvanović-Dabović, hotelijerom iz Čanja Gospodjo Vukvanović, dobro večer. Dobro večer, pozdrav za, za vas i za gledaoce televizije. Evo, na početku, sa kakvim ste se vi problemima konkretno suočili kada govorimo o radnoj snazi iz dalekih zemalja? Eto, čuli smo upravo nešto. Radi se o tome da smo mi u nedostatku radne snage među našim ljudima i ljudima iz regiona koji inače dolaze ovdje da rade. Unajmili jednu agenciju iz Beograda koja radi sa radnom snagom iz Azije. Mi smo sa njima sklopili dogovor, ugovor, napravili jedan broj radnika koji je nama potreban da, da eto oni da kažem da uvezemo iz Azije. Međutim, sve, sve je ukazivalo na to da ćemo mi moći to da ostvarimo s obzirom da smo mi vadili svu potrebnu dokumentaciju, radili sve što je što je trebalo agenciji e, za dovesti te ljude ovdje. Međutim, odluka je vlade bila da e, ne, ne da dozvole tim ljudima da eto, dođu dođu i rade ovdje. E, A koliko koliko istren... novca ste već potrošili na dovođenje tih radnika u Crnu Goru, odnosno da pojasnite malo šta im vi sve plaćate prilikom dolaska? E, to, to, je, to je super jedno pitanje, zato što ljudi, čujem razne komentare kako hoćemo da dovedemo, uvezemo jeftinu radnu snagu. Uh -huh. Vjerujte, ta, ta radna snaga uopšte nije jeftina, niti mi uh, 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 uvozimo tu radnu snagu da bismo prošli što jeftinije ili što bolje, odnosno da bi ih što manje platili. To apsolutno nije istina. Mi tim ljudima dajemo platu kakvu dajemo i ljudima iz Crne Gore, s tim što imamo puno više obaveza oko njih. Mi plaćamo njima prvenstveno da dođu, plaćamo im povratnu kartu, plaćamo im ovdje ljekarci pregled, plaćamo radne dozvole, plaćamo znači sve ono što, što zapravo plaćamo i za ove radnike iz regiona, međutim složit ćete se da su troškovi za dolazak ljudi iz Azije mnogo, mnogo veći. Uh -huh. Danas smo razgovarali sa brojnim hotelijerima sa našeg primora. Kazali su nam da su često žrtve negativnih komentara koji se uglavnom tiču toga da zarađuju mnogo novca, a da ne žele da daju prevelike plate radnicima. Evo, možete li nam vi reći kolike su plate radnicima u vašem hotelu? Ja sam čula sam ja dosta tih komentara, posebno o, evo u posljednja dva dana kako se povela priča o, o ovome i uvoženju ove radne snage. Ja dosta komentara je da treba da dajemo plate kao u Hrvatskoj. Mislim da, da su, smo svi svjesni da to nije realno. Da jednostavno prvo Crna Gora nema tu infrastrukturu koja bi mogla dovesti tu klijentelu i. i držati te neke cijene sa kojima bi mi mogli da damo eto, i veće plate radnicima. Kad se, dovede, kad se dovedemo na nivo da nam jedan dan usluga polupansiona košta 100 eura po osobi, e, onda ćemo možda moći da ispratimo Hrvatsku i u tom smislu. Hoteli, objekti koji rade za cijenu od 20 do 30, maksimum 40-45 eura dnevno, Polupension jednostavno zaista nisu u mogućnosti da isprate te, te plate. Ja vjerujte i ne znam tačno kolike su plate u Hrvatskoj, ali evo sad ću da vam kažem okvirno plate u našem objektu. Znači kuvar koji radi švedski sto, evo na primjer doručak i večeru, ima platu i po eura. E, pomoćni radnici u kuhinju minimalna plata za pomoćnog radnika u kuhinju je 800 eura pa na više. Sad vam govorim sve minimalne plate koje svakako zavise od e, sposobnosti radnika, mm -hmm. od, od našeg dogovora. Znači e, vjerujte, e, poštuje se radnik. E, radnik koji dođe i, i kaže da za svoje umijeće, za svoje želi da pli, prima određenu platu, to se poštuje. Jednostavno, dobar radnik se poštoji i, i vjerujte da me baš vrijeđe i da mi smetaju ovi komentari koje danima čitam kako generalizuju sve vlasnike, generalizuju privatnike i tako dalje, a malo se zapravo priča o kvalitetu radnika. Nego da vam se vratim, vjerovatno, vjerovatno će i, i ljude zanimati plate. Znači 800 eura je pomoćna, pomoćna, plata za pomoćne radnike u kuhinji, 800 eura je pla, uh, početna plata za sobarice, higijeničarke, uh, Šankeri, konobari, 600-700 eura su početne plate. Znači u sve to uh, radnici su naravno svi uredno prijavljeni, kod nas im je obezbijeđen i smještaj i hrana, sva tri obroka, uh, radnici koji putuju do posla, obezbjeđeni su im, plaćeni su im uh, putni troškovi. Još bih napomenula da mi lično kao, kao firma plaćamo našim radnicima uh, vađenje sanitarnih knjižica, ljekarske preglede, znači eto. Vjerujte da, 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 da ne znam zbog zašto su našim ljudima ti uslovi toliko loši i, i ja vam ja nisam imala iskustva, uh, nisam pričala sa nikim koji je bio u Hrvatskoj da znam uh, kakvi su to uslovi, koje su to plate, iskreno vam kažem, vjerujem da su veće jer vidim po reakcijama ljudi da, da nisu toliko zadovoljni. Ali svako gleda ono svima je, svima je svoj problem najteži. Tako da ja se eto nadam da ćemo uspjeti. Evo, o, o, ovo ujedno nek bude i poziv svim ljudima koji, koji misle da su ovo ok, uslovi da, da se jave na razgovor. Jer kao što vidite ostaćemo bez ove uvozne radne snage, Mm -hmm. kakva će sezona biti, kako ćemo uspjeti da je odradimo. Evo upravo to hoću za kraj da vas pitam. Najavljeno je da će hotelijeri, ukoliko ne bude riješen problem ove radne snage iz dalekih zemalja, blokirati tunel Sozina. Šta će biti vaši naredni koraci? E, naši naredni koraci će biti da sačekamo čekamo. Jednostavno da vidimo šta će se desiti, da li će vlada... E, možda donijeti promijeniti neku odluku donijeti neku uredbu kojom će definisati da ipak pusti ove ljude da dođu ja sam pročitala izjavu gospodina Adžića da, da će puštati da će dati radne dozvole ljudima koji već imaju to međunarodno radno iskustvo a da se neće puštati ovi drugi međutim ljudi koji su jednom vjerovatno otišli u Hrvatsku ili u Europu negdje da rade oni su sigurno otišli opet da rade tamo ove godine. Nadam se da će, da će Vlada naći eto rješenje da, da, da uredi to da pusti i ove ljude jer mi svakako, svakako garantujemo za sve ljude koje mi dovedemo. Znači, ne može niko da uđe od te uvozne radne snage u Crnog a da se ne zna koji objekat i gdje su oni, koji objekat ih je doveo i gdje su oni došli da rade. Znači, Eto možda je neko rješenje da, da naprave neke ugovore sa nama da mi stvarno garantujemo za te ljude da će se oni vratiti po, po završetku sezone da će se vratiti u svoju matičnu zemlju ili pff, ne znam vjerujte baš ne znam onako m, ja vjerujem da, da oni da, da žele da, da mogu riješiti taj problem. Nadamo se svakako da će ovaj problem baš biti riješen. Hvala vam veliko na vremenu. Hvala vam puno.